Moje ime je Hakuin. Godinama sam bio zen učitelj. Oduvijek sam uživao u jednostavnom životu, u miru, bez potrebe da ikome išta dokazujem. Nisam tip koji juri za pažnjom, niti se brinem o tome što drugi misle. Samo sam želio živjeti mirno, duboko dišući, usredotočujući se na svoju praksu i tišinu. S vremenom su me ljudi počeli primjećivati. Neki su rekli: "Vav, kakav mudar čovjek." Drugi su gunđali: "Taj tip se čini lijen." I znate što sam učinio? Ništa. Nisam se svađao, nisam se prepirao, nisam pokušavao nikoga uvjeriti. Samo sam ostao miran, kao i uvijek. Sve dok se jednog dana moja životna priča iznenada nije promijenila. U istom gradu u kojem sam živio, živjela je mlada žena s roditeljima. Jednog dana shvatili su da je trudna. Pritisak je bio intenzivan, svi su htjeli znati tko je otac. Ali ona je, uplašena, šutjela. Sve dok, nakon mnogog inzistiranja, nije dala ime, moje. Kad sam saznala, bilo je to preko njezinih roditelja. Bijesno su došli k meni, oštro me optužujući. I što sam učinila? Nisam se svađala, nisam vikala. Jednostavno sam mirno odgovorila: "O, stvarno." Vijest se proširila poput požara. Odjednom je svo poštovanje koje su imali prema meni nestalo. Nitko me više nije posjećivao, nitko nije donosio darove, nitko me nije pozdravljao s divljenjem. Postala sam krivac. Ali nisam se žalila. Krenula sam dalje. Kad se dijete rodilo, roditelji su mi ga stavili u naručje i rekli: "Sada je tvoj red." A ja jednostavno sam to prihvatila. Nisam ništa pitala, nisam se žalila. Jednostavno sam se brinula za to dijete kao da je moje, hranila sam ga, grijala ga i s ljubavlju se brinula o njemu. Susjedi su to vidjeli i bili su zbunjeni. Nitko nije sa sigurnošću znao što se dogodilo, ali znala sam da djetetu treba ljubav i to je bilo dovoljno. Vrijeme je brzo prošlo. Prošla je cijela godina. Tada se jednog jutra mlada žena vratila s roditeljima. Tihim glasom, pognute glave, priznala je: "Lagala sam. Koristila sam njegovo ime jer sam se bojala." Roditelji su se ispričali. I tražili su da im se dijete vrati. A ja nisam se žalila. Nisam se pokušavala opravdati. Samo sam rekla: "U redu." I vratila sam dijete. To je bilo to. I za mene je to bilo dovoljno. Sada želim da razmislite sa mnom, koliko ste puta u životu bili nepravedno osuđeni. Koliko je puta netko rekao stvari o vama koje nisu bile istinite ili vas pogledao, a da nije vidio tko ste zapravo. U tim trenucima osjećate neodoljivu potrebu da vrisnete. To nije istina. Ali naučila sam nešto, ne moramo uvijek ništa dokazivati. Kad su me optužili, samo sam duboko udahnuo i rekao: "Stvarno." I otišao sam u miru. Jer prava snaga nije u mijenjanju onoga što drugi misle. Snaga je u čvrstom stavu u sebi. To je kao drvo tijekom oluje. Vjetar puše, kiša pada, grmljavina tutnji. Ali drvo ostaje tamo, stoji, jer mu korijenje ide duboko. Tako je i sa životom, kad smo jaki iznutra, ništa nas ne može srušiti. I znate li što sam najvrijednije naučio? Istina ne treba obranu. Ona je poput sunca. Možda se čak i na neko vrijeme sakrije iza oblaka, ali prije ili kasnije, uvijek ponovno zasja. Ovo nije samo stara priča. To je živa lekcija koja može voditi i vas.